Evo, to je pravo pitanje. Možemo mi sad lamentirati jednako kao što Duda kaže da nema nikoga ko kvalitetno i vjerodostojno artikulira lijevu misao i lijeve vrijednosti u Hrvatskoj. Ja bih mogao reći da nema jednako tako s druge strane nikog ko artikulira konzervativne vrijednosti od ovih velikih igrača. Zašto nema nove dinamike? Zašto nema ničeg novog, ničeg vjerodostojnog iza čega bi kao glasači doista stali? Problem u izbornom sustavu, izbornom zakonodavstvu. Dakle, mi smo stalno dovedeni u situaciju gdje se to medijski, ideološki silno nabrijava. Svi ti ljudi se međusobno poznaju. Većina njih se i privatno druže. Oni već 25, a neki 30, 40 godina sjede u istim saborskim klupama, zajedno ručavaju, idu na dječje rođendane i ostalo. U trenutku izbora se silno zaoštrava naši, vaši, mi i oni retorika. Nama se nude dvije goleme koalicijske kobasice i uvjerava nas se da jesu li kancerogene? Treba vidjeti. Problem je taj što se već omjeri i sve se razdijeli unaprijed. I mi samo možemo izabrati između jednog i drugog složenca. Imamo te paradokse. Ja sam o tome puno govorio i pisao. Evo uzmimo Kukuriku koaliciju, bivšu ili sada. Imali smo situaciju da stranka HNS, koja je realno imala po svim istraživanjima oko 1 do 2% potpore javnosti, i to prije nego što je Čačić izašao, sad je to upola manje, da je upravljala s pola državnog novca u ovoj vladi. Zašto? Zato jer je bila potrebna radi tog nekog kvantuma koji donosi u predzbornoj koaliciji, tu se stvar unaprijed razdijeli. Slična stvar u ovoj drugoj koaliciji. Dakle, to predzborno koaliranje je pogubno jer se u biti većina toga izmešetari i dogovori unaprijed, a onda biračima ostaje vrlo malo izbora, a drugo mi ne znamo koliko ko teži i koliki je čiji legitimitet. Ali ne bi li se dogodilo, prosti, čini mi se ne bi li se dogodilo ukoliko nema predizbornih koaliranja da bi na kraju sve ipak završilo samo na dvije uvjetno velike stranke, da bi otpalo puno stranaka. Sniženje izbornog praga. Naravno, ako bi se išlo na zabranu predzbornog u nekom idealnom scenariju kojeg su dvije velike stranke zajednički oštro nastupali, iskoristile sve medije kako bi spriječili referendum o promjeni izbornog sustava. Dakle, zabrana predzbornog koaliranja nužno vodi sniženje izbornog praga. Zašto ne bi dobili neku opciju koja dobiva 3%, a ovako dobit ćemo u Saboru neke koji 0,5 ili 0,2% dobivaju zato što se ovu kobasicu prikačili koalicijsku predzbornu. Ali onda bismo postkoaliranje imala složeno ako bi puno malenih stranaka ušlo unutra, kako bi se moglo formirati? Ne vidim tu problem, čak bi se to moglo i javno obvezati prije izbora. Mi možemo reći da ćemo nas dvoje ići zajedno, ali idemo odvojeno na listama jer nam je zabranjeno predzborno koaliranje, pa da vidimo koliko ko teži. Dakle, to se sve treba urediti. Vratio bih se na taj moment, dakle, da je za ove dvije glavne opcije da su oni vrlo dobro složili, zajednički nastupali u toj kampanji protiv promjene izbornog zakonodavstva. A ovako dobili smo malo i kao jedan preferencijalni glas, što znači vrlo malo, ne znam, vas stavi ove svoje bitne igrače stavite na prvu, drugu, treću poziciju, pa sad hoće li neko možda s 10. skočiti na prvu, opet vi ulazite, neće to puno.